Petar Đokić sprema inicijativu za povećanje penzija za 3%. Đokić će kao predsjednik socijalističke partije, a ne kao ministar, to predložiti vladi, čiji je inače član. Inicijativa dolazi u predvečerje predizborne kampanje, a Petar Đokić uvjerava da je realna i da je potrebno samo pooštriti naplatu doprinosa. U ovom trenutku procjenjujemo da je vrijednost, penzije takva da bi ona ipak trebala da bude korigovana, i cijeneći u ovom trenutku ukupno stanje i u Republici Srpskoj i našu sposobnost da prikupljamo finansijska sredstva, da je ovo trenutak u kome možemo pokrenuti inicijativu za novo vanredno usklađivanje penzije. Đokić inicijativu nije predložio vladi jer je čekao stav penzionera. Stav penzionera, naravno, kada je u pitanju povećanje penzije, je pozitivan, ali u udruženju penzionera podsjećaju da vlada nije, iako je to trebalo da uradi, uskladila prosječnu penziju sa najnovijom prosječnom platom. Penzija prosječna ne može nikad biti više u odnosu na prosječnu platu ispod 40%. A ona je ovim sad zadnjim povećanjem plata pala ispod 40% i vlada je dužna da reaguje odmah da se penzija uskladi sa rastom plata. Petar Đokić je izračunao da bi za povećanje od 3% mjesečno bilo neophodno 2,3 miliona maraka. Analitičari kao zanimljivo naglašavaju da Petar Đokić povećanje penzija predlaže kao predsjednik stranke umjesto kao ministar. Analiziraju i da je 2,3 miliona moguće naći ili dodatnim zaduženjima, što je loše, ili preraspodjelom unutar budžeta, što nije realno. Nije realno, kažu analitičari, ni očekivati, kako Petar Đokić najavljuje, pooštravanje naplate doprinosa, jer se to do sada pokazalo kao nerealna opcija, zato što je Srpska u ekonomskoj dubiozi. U ovom momentu 2,3 miliona maraka nisu iznosi koji se ne mogu obezbediti za potrebe povećanja penzija, ali će to opet biti na kredit, jer mogućnosti da se naplate prihodi od doprinosa radnika su zaista limitirani i mogućnosti obezbeđivanja sredstava po tom osnovu su već do sada pokazala kao nemoguća. Kako god, Petar Đokić će u svojstvu predsjednika stranke svoju ideju predstaviti vladi i koalicionim partnerima. Hoće li i kako će vlada, ukoliko inicijativu prihvati, pronaći 2,3 miliona mjesečno, za sada nije poznato.